Što je fo tendinitis? Tendinitis stopala je upala tetiva stopala. Prati ga bolu stražnjem tibijalnom tetivom i čestije kod sportaša i onih koji prolaze kroz velike količine fizičkog napora. Općenito, bol se ponavlja zbog ozljede ili prekomjerne upotrebe stopala. Određene aktivnosti mogu dovesti do tendinitisa stopala, uključujući neprekidno stajanje dulje vrijeme, obavljanje fizičkih aktivnosti na grubim terenima i pregovaranje o strmim brdima. Većinu vremena tendiniti stopala počinje s paratendonitisom otečenom bolje vanjskog pokrova tetive. Tetiva pogoršava, uzrokujući da se zgusne. Tada počinje slabiti i može rezultirati totalnim pucanjem tetive. Osoba s tendinitisom stopala će imati osjećaj vrućine na zahvaćenom stopalu. Bol će se također osjetiti na početku stopala, osobito na putu tetive. Isto tako, probadaljinča bol će se osjetiti na luku zahvaćenog stopala kada stojite na prstima. Osoba može sama liječiti tendiniti stopala. On bi trebao početi od prekida aktivnosti koja uzrokuje ili pogoršava tendinitis odjednom. Zatim bi trebao zaposliti je metoda liječenja. Riža označava odmor, led, kompresiju i nadmorsku visinu. Netko s tendinitisom stopala treba odmoriti stopalo, hodati što je moguće manje i eventualno koristiti štake kako bi zadržao težinu spogođenog stopala. Paket leda treba nanijeti na zahvaćeno područje sljedeća tri dana u intervalima od 2 do 3 sata najmanje 20 minuta. Tijekom kompresije osoba mora omotati gležanj počevši od na prstiju do koljena pomoću elastičnog zavoja. Kada leži ili sjedi, trebala bi podići stopu iznad razine srca. Osoba može uzeti protupalne lijekove kao dio liječenja tetive kada je to potrebno. Lijekove treba redovito održavati sve dok simptomi tendiniti sa stopala ne nestanu. Ako lijekovi ne djeluju i simptomi postanu ozbiljni, liječnik mora biti pregledan radi potpune dijagnoze. Osobi se također mogu dati injekcije kortizona ili čak i operacija. Sprečavanje tendiniti sa stopala puno je lakše nego njegovo izlječenje. Boravak u dobrom fizičkom stanju pomoći će osobi da se drži podalje od lošeg stanja tetive. Redovita tijelovježba također pomaže u održavanju tetiva u tip-top obliku.